Pazite, suda radite napraviti. Ušite kaj je. Recite nam što nakon ovog uviđaja nam smijete reći od informacija i kako teče istraga i cijeli proces? Pa vezano za ovaj sinoćni događaj koji se desio na području PU Krapinsko-Zagorske, dakle Policijske uprave Krapinsko-Zagorske, tijekom kojeg je došlo do pokušaja teške krađe vezano uz bankomat Zagrebačke banke i tijekom kojeg je došlo i do pokušaja teškog ubojstva nad djelatnikom policije. U tijeku je očevid, s obzirom na to ne mogu vam dati više informacija. Možete bar reći u kakvom je stanju policajac, ili teško ozlijeđen ili za sad ne možemo ništa. Počinitelja je bilo? Bio je više od jednog počinitelja. I koliko je istinita informacija policije da je jedan uhićen, da drugi nisu još? To je točna informacija. Evo, to je za sad sve što možemo reći. Samo ako vas možemo zamoliti da se predstavite, da ne zapisujemo samo svi. Danijela Paić, zamjenica županijskog državnog odvjetnika. Hvala lijepa, Danijela. Hvala.